Ekipa NK Osijek TV-a donosi vam četvrto ovo sezonsko izdanje bijelo-plavog 11 terca. Dobro nam došli. Jedna od naših rubrika je i bijelo-plave dumine o igračima NK Osijeka u nešto ležernijem tonu. Tomislave, što si uklonio? Bik. Kojeg si datuma rođen? 11.5.89. Što bi bio da nisi profesionalni nogometaš? Pjevač. Koja ti je pjesma najbolja? Što najviše slušaš? Pa najviše volim ove domaće naše. A što najviše voliš jesti? Volim fiš. Reci dalje ovako, najbolji film koji si do sad gledao? Kum, sva tri, trilogija. Grad koji bi volio posjetiti da te se najviše dojmio ili si možda bio u njemu koji je najviše? Predivan mi je Budimpešta. Glazbeni ukus? Sve. Gdje bi, osim u Budimpeštu, volio putovati? Volio bi otići u New York. Koja ti je bila najdraža igračka u djetinjstvu? Lopta. Automobil po tvom izboru? Najmlađi članovi našeg kluba su polaznici otvorene škole nogometa u koju još uvijek možete upisati i svoju djecu. Poslušajte i pogledajte razgovor kojega smo vodili sa koordinatorom otvorene škole, trenerom Draženom Vidovićem. S nama je Dražen Vidović, koordinator otvorene škole nogometa NK Osijek u Gradskom vrtu. Dražene, koliko je djece trenutno uključeno u ovu školu? Trenutno u otvorenu školu nogometnog kluba Osijek u 8. i 9. mjesecu ove godine uključeno oko 160 djece koji su više ili manje trenirali. Međutim, još uvijek roditelji upisuju djecu, djeca dolaze i taj broj se svakodnevno povećava. Koja su to godišta u pitanju? Pa imamo tri kategorije ili tri grupe. Ona najstarija su od 2004. do 2007. Ona srednja grupa bi bila 2008. 2009. i ona najmlađa tri godišta su ona najmanja skupina 2010. 2011. i 2012. godišta. Mogu li se roditelji sa svojom djecom još uvijek uključiti u rad otvorene škole nogometa i kakva je procedura oko dolaska? Pa roditelji svoju djecu mogu svaki trening uključiti bez obzira na početak sezone, sredinu, na pauzu. Tako da cijele godine primamo nove članove otvorene škole. Jednostavno roditelji dovedu djecu u terminima otvorene škole, utorkom ili četvrtkom, znači nekih 15 ili 20 minuta prije samog treninga. Porazgovaramo s njima i to je to. Djeca se uključuju u trening. Treninzi su utorkom i četvrtkom od 19 do 20, međutim iznimno je ako seniori naše kluba imaju u to vrijeme nekakvu utakmicu na stadionu, onda taj termin pomjeramo ili dan ranije ili dan poslije ili već u neko dogledno vrijeme. Proteklih smo dana imali predstavljanje jednog vrlo zanimljivog projekta NK Osijek, cashback programa. Pogledajte prilog koji slijedi. Trgu Slobode nogometni klub Osijek nedavno je organizirao druženje s građanima, tijekom kojega je prezentiran i novi NK Osijek cashback program. Riječ je o programu preko kojega je moguće ostvariti uistinu niz pogodnosti i kroz svaku kupovinu kod trgovaca partnera podržati svoj klub. Naši su sugrađani iskoristili priliku, ispunili obrazac i besplatno postali vlasnici NK Osijek cashback kartice, pokazavši na taj način pripadnost svom gradu i našem prvoligašu. Putem ove kartice moguće ostvariti pogodnosti i pri kupnji kod više od 75.000 trgovaca partnera. Čast mi je i drago mi je što smo došli do ove faze da možemo predstaviti zapravo članstvo u jednom novom ruhu i jednog novog partnera. Pozdravljam sve prisutne, a prije svega sve navijače, simpatizere kluba. Benefiti su ovdje prisutni za sve, kako navijačima koji dobivaju popust, tako malim i srednjim poduzećima koji žele biti dio ovog programa. A najviše profitira NK Osijek i to kroz sve kupovine koje se svakodnevno odvijaju, kroz 1% koji se namjenski troše ili trošit će se
za razvoj i podršku škole nogometa. Pripremili smo za vas nešto posve novo u bijelo-plavom 11 tercu. Pogledajte. Idemo kao u ringu, ruka jedan drugome. Face to face. Face to face. Aha, stop. Prva igra je inače vrlo popularna među nogometašima. Gađanje grede. Znači svaki pogodak 5 bodova, zbrajamo vaših 5 udaraca pa ćemo vidjeti tko će biti bolji. Našeg izazova, udarci iz kornera, iz kuta, i lijevog i desnog. U golu imamo i onog žutog čončiku. Ako ga pogodite loptom, taj vam udarac i pogodak donosi 15 bodova. Da vidimo ovaj drugi pokušaj. Ajde, ajde, malo, malo. Bio bi pogodak, ovaj ide daleko. Da vidimo ovaj. Evo ga, 1-1 i 10 bodova. Treći. Da, Mateo, bravo. Mateo Barač, 4-2, ljevica 5 puta. Ne. Sada smo na drugoj strani terena, idemo izvoditi kornere iz ovoga kuta. Prvi pokušaj našeg Ukrajinca. Ulazi! Jedan udarac, jedan gol. Ovo ide pokraj. I dvojica naravno to sve i komentiraju, da vidimo sada. Opa! Evo ga. Posljednji, peti pokušaj. Dobra. Uče. Evo ga, 30. Malo je zarovao, ali... Dobra, dobra, dobra. Ali i ovaj pokušaj sada. Još jednom ljevica. Lako jer nije zabio gol. Ide, ide. Desna, 5-0. Moram reći da je ovo samo prvi dio našeg challenge-a, a kako je to izgledalo do samoga kraja i tko je pobjedio, možete pogledati ovdje. U svakoj emisiji nešto vam i poklanjamo. Darko Jurić dobio je posteljinu u prošloj emisiji, a tko će osvojiti ovaj jastučić, saznat ćete za 14 dana u novom bijelo-plavom 11 tercu.
Ono što vi trebate pritom učiniti je lajkati ovaj video i pretplatiti se na naš YouTube kanal. Bio je to još jedan bijelo-plavi jedanaesterac. Hvala vam što ste i ovaj puta bili s nama, a ponovno smo zajedno za 14 dana.